i otvaramo razgovore u studiju, odnosno nastavljamo. Meni se pridružio Davor Ivo Stier, bivši ministar vanjskih poslova, sad zastupnik HDZ-a. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, vidjeli smo i prilog o Prigožinu. Kako vama djeluje cijela ta priča i što ona znači zapravo za Rusiju? Evo, tu smo komentirali da pitanje je koliko godina i nakon Putina, neki novi Putin, do neke doista demokracije u Rusiji. Da, mislim da je točno reći da nije Putin stvorio ovakvu Rusiju, nego je ovakva situacija, ovakve strukture u Rusiji su stvorili takvog Putina. Ono što se može vidjeti iz ovoga, to izgleda kao vendeta, Putinova vendeta, nakon što je Prigožin došao skoro 200 km od Moskve. Poruka jasna, svako ko se protivi režimu morat će platiti to svojom glavom. Dakle, da, čuo sam i ove, da li je to lažirano, ima tu različitih špekulacija, međutim, pustimo to, možda nećemo nikad do kraja saznati, ali u političkom smislu, kao političku analizu, jasna je poruka koju je Putin poslao. To je da čuva vlast pod svaku cijenu. Vidite, još je Max Weber govorio da je država monopol legitimne sile. Dakle, ne možete imati dvije vojske, inače to nije država, to je onda građanski rat, država se raspada. Međutim, u uređenoj pravnoj državi bio bi jedan sudski proces i onda bi se kaznilo onoga koji je izazvao jednu takvu. Ovdje nema toga, imate baš jedan stil vendete na jedan obračun praktički mafijaškoga tipa i jasnu poruku gdje se na temelju straha želi sačuvati vlast. E sad, koliko to može dugo trajati? Može sigurno neko vrijeme, ali ne može uvijek. Talleyrand je zato govorio Napoleonu, sa bajonetama može se puno toga postići, možete doći do trona, ali na bajonete ne možete se sjesti. Dakle, neki oblik legitimiteta mora postojati da bi sačuvali vlast. Samo na strahu, samo ovako, a naravno ovo ubojstvo, ovo nije prvo ubojstvo, ovako sumnjivog karaktera, imamo padali više tih. Padali su ljudi tamo kroz prozore tako, hotelskih soba i tako. Može dugo trajati, vidjet ćemo. U svakom slučaju pokazuje se ta odlučnost Putina da čuva svoju vlast, svoju poziciju, režim na kojem je na čelu, pa time da se i odrekne nekoga koji je do jučer mu bio vrlo, vrlo blizak. Da, i vođa te plaćeničke vojske. Kako će se cijela ova situacija reflektirati sada i na rat u Ukrajini? Što će se zapravo događati s Wagnerom? Pa zapravo što se tiče Wagnera kao jedna plaćenička vojska, vidjeli ste da je Putin tražio da oni polože prisegu ruskoj državi. Zapravo nijedno od tih plaćeničkih vojski nije Wagner jedina. Možda je najpoznatija, ali nije jedina. One ne mogu egzistirati bez ruske države. Dakle, one su bile pupčano vezane za Putinov režim i za obavještajne strukture. Na te iste strukture i možda to mu je kapitalni grijeh bio, Prigožin je zapravo vrlo jasno rekao kako su one korumpirane, kako su od 2014. do 2022. dakle i prije ove invazije zapravo korupcionaški vladale u Donbasu, da su se obogaćivale i tako dalje te ova obavještajne strukture i onda naravno išao na Šojgu, na ministra obrane. Međutim, i taj Wagner nije mogao egzistirati bez potpore ruske države koje ga je koristio ne samo u Ukrajini, nego kao što znate i u Africi. Dakle, evo, istočno i južno susjedstvo Europe na neki način kao klješta je Putin htio da ima tu pozicije kojima će naravno time ponovno vratiti ono što je on htio, taj status vele sile, gotovo al pari kao SAD-u, kao što je nekad bio Sovjetski savez. Vidjeli smo i u ovom strašnoj agresiji na Ukrajinu da to Putin nije uspio, međutim u tom pokušaju on je i dalje izuzetno destruktivan. Da. Kada je riječ o ratu u Ukrajini, ta protuofenziva zapravo ide jako polako.
Što se tu točno događa? Sad je to i pitanje nekih ciljeva, recimo Bahmuta koji je razoren grad, treba li ga vraćati, on ima simboličku vrijednost. Jesu li ti ciljevi dobro definirani i zapravo idu li stvari kako su planirane? Mi ni ne znamo šta je i točno kako bilo planirano, osim da nije sigurno munjevito, a vjerojatno nije ni bio plan da se baš sad ta protuofenziva provede u 3-4 dana, ali po vašem osjećaju idu li tu stvari kako trebaju ili baš i ne? Sigurno vaši vojni analitičari, da, znate ih pozvati u vašu emisiju, će možda puno detaljnije. Ali da ukratko kažemo što je glavni cilj ukrajinske protuofenzive. To je razbiti taj kopneni most između Donbasa i Krima. Mm-hmm. Dakle, prije ove agresije od 24. veljače 22. Rusi su već kontrolirali veći dio Donbasa i imali su anektirani Krim. Međutim, između nisu imali poveznicu. Dakle, moralo se ići isključivo preko onoga mosta prema Krimu. Nije mm-hmm. bilo te kopnene povezanosti. Zato je bila takva žestoka bitka i u Mariupolju. Dakle, oni su htjeli se proširiti i to su dijelom uspjeli sada, međutim, ta ukrajinska protuofenziva, glavni cilj je razbiti taj kopneni most, dakle, izaći na Azovsko more i na taj način to bi bila jedan poraz, ajmo reći, i ovog plana B Putina. Plan A je i onako već poražen, odnosno nije uspio, a to je bilo u roku od svega par dana zauzeti cijelu Ukrajinu, promijeniti vlast u Ukrajini i imati jednu marionetsku uh-huh. vladu u Ukrajini i na taj način vratiti Rusiji status ponovno vele sile koja bi bila, kažem, al pari SAD-u, kao što je nekad bio Sovjetski savez. U tome nije uspio. Međutim, ovaj plan B, a to je upravo ovako što je i sam Putin nakon aneksije Krima anektirao i ove četiri oblasti u Ukrajini, ukoliko bi sada se to prekinulo, ukoliko bi ta ukrajinska ofenziva uspjela prekinuti tu kopnenu povezanost između Donbasa i Krima, mm-hmm. onda bi i tu jednostavno propao taj plan i to bi bio na neki način, moglo bismo reći, onda poraz ove Putinove avanture u Ukrajini, ove zapravo strašne agresije na Ukrajinu. Da, koja traje već godinu dana, kako sve sluti, trajaće i još neko vrijeme, još godinu sigurno, jer ne nazire se kraj zapravo. Što je tu neka izlazna strategija? Puno se tu govorilo o mirovnim dogovorima, pregovorima, pa su posredovali ovi oni od Erdoana do Macron, se jedno vrijeme spominjao kao netko tko bi tu možda mogao biti neki arbitar. Ali od svega toga ništa zapravo. Ima više tih inicijativa. Da. Čak i papa je imenovao kardinala Zuppija kao svog mm-hmm. izaslanika za neke pokušaj dijaloga koji eventualno bi olakšali moguće mirovne pregovore. Međutim, moje mišljenje da će upravo situacija na terenu diktirati kad će do tih pregovora doći i karakter tih pregovora. Da li će to biti samo da se zaledi to trenutno stanje, dakle, ili će ići baš u neki novi aranžman koji bi uredio odnose između Ukrajine i Rusije. U ovom trenutku ono što vidimo da je ta ukrajinska protuofenziva još traje, jest, ona ide sporo, još ne znamo kakvi će biti konačni rezultati, međutim, ona traje. Dakle, i dalje se vode žestoke borbe. Ukoliko ona uspije, ono će dati, naravno, takav uspjeh Ukrajini, puno jače karte da može na pregovaračkim stolom onda i započeti i imati puno bolje pozicije u tim nekim pregovorima sa Moskvom. Da, bilo bi dobro doista da uspiju u toj protuofenzivi. Idemo malo na domaće političke teme. Evo, premijer Plenković je na Bledu, strateški forum 18. Uz slovenskog premijera sastaje se i sa visokim izaslanikom za BiH, Kristijanom Šmitom. Očekuje li se od tog susreta možda nešto konkretnije kada je riječ o pitanju izbornog prava, izbornog zakonodavstva u Bosni i Hercegovini? Puno je tu bilo buke, puno se tražilo. Doduše, došlo je do nekih izmjena, ali još to nije ono pravo što bi trebalo biti. A mislim da imamo situaciju, pogotovo nakon ove presude Europskog suda za ljudska prava u Strasburu,
koju tek treba proučiti, ali bit će ojačanih nekih napada na Kristijana Šmita i na one promjene koje je on uveo kako bi osigurao s jedne strane ravnopravnost konstitutivnih naroda i građana u BiH, s druge strane funkcionalnost. Jedno i drugo je on pokušao postići uz veliku onda potporu i SAD-a i zemlje Europske unije, NATO-a u različitim možda varijantama. I Hrvatska je pružala naravno potporu visokom predstavniku. Međutim, s druge strane, sjećate se, bile su i demonstracije protiv njega. Uglavnom, i oni separatističke snage u BiH ga stalno kritiziraju, oduzimaju mu legitimitet čak, ali i one unitarističke su bile vrlo kritične i nakon ove presude one će vjerojatno ponovno biti kritične, iako po meni krivo interpretiraju ili odnosno malo manipuliraju s tom presudom sa jasnom političkom agendom. Ono što se po meni očekuje od Zapada i naravno onda i tu i Hrvatska kao dio i članica i NATO-a i Europske unije jest potpora visokom predstavniku s jasnom namjerom naravno da se u konačnici postigne i dogovor unutar BiH o novom izbornom zakonu koji će, kažem, omogućiti s jedne strane i ravnopravnost konstitutivnih naroda i građana, ali s druge strane i funkcionalnost. To jest moguće. Postoje i bili su pregovori, na primjer u Neumu, gdje su različite varijante koje čak je i Venecijanska komisija ocijenila da su u skladu sa međunarodnim standardima, koje je naravno onda tada izbio onaj argument nekim unitarističkim snagama da jedino jedan čovjek, jedan glas je mogući ovaj model. Nije jedini model, nije nigdje u Europi, pogotovo u složenim društvima kao što i BiH postoje različiti modeli, uglavnom na tragu ideje federalizma, ali trebaju biti ti lideri koji će se usuglasiti. Kad se nisu mogli usuglasiti, kad je situacija došla do samog ruba, onda visoki predstavnik nije imao drugu alternativu nego donijeti on da, sam te odluke koje je donio da bi spasio situaciju. Dobro, idemo za kraj ovu domaću potpuno temu, dogovor predsjednika i premijera oko veleposlaničkih pozicija i vas se spominje kao veleposlanika kandidata za veleposlaničko mjesto u Vatikanu. Jeste li vi kandidat za tu poziciju ili? Ono što sam ja u ovom trenutku je zastupnik u Hrvatskom saboru i član sam vanjskopolitičkog odbora. Mi imamo jednu važnu ulogu, a to je da moramo imati intervju i saslušanje sa svakim kandidatom i onda dati naše mišljenje koje nije do duše prema Ustavu obvezujuće, ali uvijek se do sada uzimalo u obzir. Ono što mogu reći, ako taj postupak je tajan, ali ono što mogu reći je da do sad nismo dobili nijedno ime, dakle nismo imali nijednu sjednicu sa kandidatima. Bilo bi dobro da što prije dođu ti kandidati, da se postigne takav dogovor i da se jednostavno taj proces deblokira. Dobro, jeste li vi zainteresirani za tu poziciju ili? Kažem vam, u ovom trenutku je ono što trebamo raditi je to da profunkcionira država i ja se, mislim, do sada uvijek se pronašao način. Nadamo se da će i ovoga puta to biti. Imena su manje bitna, ali bitno da Hrvatska ima sposobnost imenovati veleposlanika nakon više od 30 godina državnosti. Bilo bi čudno da ne znamo kako se imenuju veleposlanici. Trenutno imamo par mjesta gdje ih nemamo. Drugdje gdje su veleposlanici, čuo sam u nekim prilozima, kaže istekao mandat, njima ne ističe mandat, oni su tamo dok ne dobiju opoziv. Međutim, bilo bi dobro naravno da se odradi jedna rotacija kako je to predviđeno u svakoj diplomatskoj službi. Da, jer mnogi veleposlanici se žale da su mislili biti jedan mandat, a da se to sad oteže i da uopće nemaju jasnu sliku dokad će biti, kako će planirati svoj život dalje. Mislim da nemamo veleposlanika čak ni u Parizu. Mislim, nemamo u Parizu, u Europskoj metropoli, nemamo u Ženevi, nemamo u Rimu, nemamo u Vilniusu. Mislim u Londonu da je gospodin Pokaz. Ne, imamo otpravnika poslova. Aha, međutim, kažem, služba radi, naravno da što se toga tiče, diplomacija radi svoj posao i u ovakvim okolnostima ne trebaju građani zbog toga misliti da diplomacija ne radi ili da je nemamo. Međutim, dobro bi bilo da dođe do rotacije. Kako je Vi vjerujete da će doći do dogovora? Jer tu je sad bilo sporenja, kao predsjednik je tražio 50-50% njegovih i premijerovih kandidata, s druge strane od premijera ili iz njegovih
njegovog kruga se čulo da to trebaju biti bivši diplomati, a ne neki ljudi sad ovako koji se pojave. Mislite da će se to naći dogovor? Vrlo kratko i uvijek vjerujem da je dogovor moguć. Dobro, onda nadamo se svi. Gospodine Stier, hvala puno što ste bili gost u programu N1. Hvala vama.